Predstavljamo vam Ekonomsku i trgovačku školu u Dubrovniku, školu koja brine o razvoju i napretku svojih učenika. Ako ste radoznali, kreativni, strpljivi i imate smisla za rad s brojkama, nudimo vam obrazovanje u programu Ekonomist. U programu Ekonomist stječete znanja i vještine potrebne za ulazak u svijet poduzetništva, što znači pokretanje i vođenje vlastitog posla. Razvijate govorne i pisane oblike komunikacije, kreativnost, sigurnost javnog nastupa. Stječete znanje o vođenju poslovnih knjiga, analizi poslovanja, planiranju poslovnih događanja i donošenju poslovnih odluka. Stječete znanje o tome kako funkcionira suvremeno gospodarstvo u kojemu djelujete i vi i vaša obitelj. Ukoliko volite strane jezike, dinamična ste osoba sklona timskom radu i sviđaju vam se poslovi koji zahtijevaju uspješnu komunikaciju s kupcima, nudimo vam obrazovanje u programu Komercijalist. Posao komercijalista je odlučiti koja će se roba nabaviti, zainteresirati kupca za takvu robu i ostvariti prodaju. Da bi mogli biti uspješni u svom poslu, komercijalistima su potrebna znanja o svojstvima robe koju žele prodati, znanja o mogućnostima nabave robe, izboru načina prijevoza robe i prijevoznika, vještine verbalne i neverbalne komunikacije, znanja i vještine otkrivanja potreba i želja kupaca, njihovih navika u kupovini i načina donošenja odluke o kupovini, znanja o organizaciji i vođenju poslovanja prodavaonice. Upravni referent i poslovni tajnik programi su koji učenicima osiguravaju znanja i vještine potrebne za rad u raznim uredima, odnosno u administrativnim zanimanjima. Učenici stječu znanja o organizaciji i funkcioniranju države, razvijaju vještine razumijevanja i primjene zakona i propisa. Pravna skupina predmeta prevladava u programu upravni referent, dok program poslovni tajnik predstavlja kombinaciju ekonomskih i pravnih predmeta. U programu poslovni tajnik prevladavaju predmeti u kojima učenici razvijaju digitalne vještine. Zanimanje poslovnog tajnika ili poslovne tajnice zauzima važno mjesto u poslovanju svih, posebno većih tvrtki. Sve službe, uredi i ustanove, među kojima su i škole koje pohađate, moraju imati tajnika ili tajnicu. Za poslovne tajnike možemo reći da su desna ruka direktorima. Upravni referenti više su samostalni službenici koji rade u pisarnicama, matičnim uredima, zemljišno-knjižnim uredima, uredima socijalne skrbi, inspekcijskim službama, općim i stručnim službama. Prodavač je jedini smjer u ekonomskoj i trgovačkoj školi koji traje 3 godine i učenicima predstavlja najkraći put do stjecanja srednje stručne spreme. Zanimanje prodavač vezano je uz direktni kontakt s kupcima, rješavanje njihovih potreba i stalnu spremnost na uslugu. Prodavači svojim profesionalnim radom u raznim tipovima prodavaonica izravno utječu na zadovoljstvo kupaca. Pojavom velikih trgovačkih lanaca, raznih suvremenih prodavaonica, uvođenjem elektronske trgovine i sve veće konkurencije među trgovcima, školovan i obrazovan prodavač postaje sve traženiji na tržištu rada. U smjeru prodavač učenik stječe vještine vezane uz prezentiranje robe kupcima, pripremanje i izlaganje robe na prodajnom mjestu, aranžiranje izloga i polica, pravilno rukovanje robom i skladišno poslovanje. Učenik također stječe znanja za osnivanje i vođenje vlastite prodavaonice. Postanite i vi dio tima Ekonomske i trgovačke škole. Naši vas programi pripremaju za zanimanja za koja ne prestaju potrebe, čak niti u vrijeme kriza. Stručan tim nastavnika Ekonomske i trgovačke škole osigurava sve uvjete potrebne za kvalitetan nastavak vašeg obrazovanja. Dobrodošli u Ekonomsku i trgovačku školu Dubrovnik.